Vrijeme je za našeg prvog gosta, a uvod glasi ovako. Dakle, septembar je mjesec, inače poznat kao zlatni septembar, mjesec podizanja svijesti o djeci oboljeloj od raka. Kako bi se povećala svijest o oboljeloj djeci od raka širom svijeta, obilježava se upravo zlatni septembar, a tako je naravno i u Bosni i Hercegovini. Govorimo globalno, dakle, a mislimo evo lokalno na ovoj razini. Ja ovim povodom želim dobrodošlicu Amri Saračević, predsjednicu Udruženja porodica i prijatelja djece oboljele od leukemija i drugih malignih oboljenja PIPOL. Dobro nam došli. Hvala vam na pozivu i svakako dobro vas našli. Prije svega, zašto ste u svemu tome? Pa to je ovako jedno jako teško pitanje. Možda bi mnogo lakše bilo pričati o tome s aspekta predsjednice udruženja, ali ja sam neko koji u svojoj porodici imao slučaj malignog oboljenja. U ovom slučaju moj brat je sa nekih 6,5 godina bio prvo dijete sa područja općine, tada općine Srebrenik, kome je dijagnosticirano maligno oboljenje. I znate, uvijek je teže pričati o tome onako kao neko koji je sve to prošao kao sestra, u odnosu evo na recimo stvari koje će pričati kao predsjednica udruženja, ali to ne znači da ne trebamo mi pričati jedne i druge priče. Naime, te priče su jako teške. Desilo se to da je brat ustanovljeno ovdje leukemija na UKC Tuzla, a evo s obzirom da tada odjeljenje za hematologiju i onkologiju nije ispunjavalo infrastrukturne mogućnosti liječenja djece oboljeli od raka, dakle da se cjelokupno bolničko liječenje odvije ovdje u Tuzlu, brat je prebačen na liječenje u Sarajevo i to na onu staru koševsku pedijatrijsku kliniku, što je onako bilo jako teško za sve nas, pa evo i za mene koja sam sama ostajala kući dok je majka bila u Sarajevu kod naših prijatelja tu u blizini brata, s obzirom da evo nije mogla da 24 sata boravi sa mojim bratom na odjeljenju, imali su samo 3 sata dakle dozvoljenih posjeta od 12 do 3 kada su mogle sve mame djece oboljele od raka, kako sa područja našeg kantona, tako naravno i sa evo područja drugih kantona, da borave sa svojom djecom. Hvala Bogu, ta priča, jedna jako teška priča, danas je iza nas, brat je uspješno izliječen, neko koji je zasnovao svoj porodicima dvoje djece, tako da nakon što je onako prošao taj nekakav prvobitni početni šok i kada se život počeo koliko toliko vraćati u normalu, pojavila se ta prva generacija roditelja i prijatelja djece oboljele od raka, koja je zbilja onako prošla kroz jako teško i traumatično iskustvo, evo s obzirom da na brojne probleme koji su se tada javljali tokom liječenja naše djece i mladih oboljelih izliječenih od raka. Naime, fondovi zdravstvenog osiguranja nisu bili povezani, pa evo bilo je jako mnogo problema ko će zapravo platiti terapije koje djeca moraju primati. Vrlo često radile su to jeli firme, društveno odgovorne kompanije, porodice djece oboljele od raka, dok se fondovi, evo naš fond Tuzlanskog kantona nije uvezao sa fondom zdravstvenog osiguranja kantona Sarajevo, gdje se naša djeca liječila od 2017. godine. Tako da smo mi, evo nakon toga oko 2007. godine rodila se ta ideja da napravimo po uzoru naravno na brojna udruženja evo koja su tada vani egzistirale i o kojima su nam pričali naši roditelji djece, čija su se djeca morala izmještati na liječenje van granica Bosne i Hercegovine, jer ovdje nisu mogli dakle dobiti kompletnu zdravstvenu skrb jeli za svoju dijagnozu, i oni su nama pričali jeli o tim udruženjima na koji način pružaju pomoć i podršku. I evo ta prva grupa roditelja, nažalost, kojima se desilo i prijatelja to tako reći strašno maligno oboljenje da ga osjeti na svojoj koži, u svojoj porodici, oformila je udruženje PIPOL. Mi smo od 2007. godine realizovali zbilja veliki broj projekata namijenjenih kako djeci mlađima oboljelih izliječenih od raka, tako naravno njihovim porodicama. Naravno da je naš najveći uspjeh evo što smo napravili odjeljenje za hematologiju i onkologiju na klinici za dječje bolesti, čime smo omogućili da se od 2017. godine, zamislite koliko nam je bilo potrebno da dobijemo saglasnost nadležnih ustanova, institucija, da evo pronađemo donatora, međutim prosto nismo mogli dobiti te saglasnosti potrebne koje su nam bile potrebne da bi mi napravili to odjeljenje. I evo 2017. godine
godine napokon smo jel uspjeli ostvariti i tu misao i svečano smo 16. decembra 2016. godine otvorili odjeljenje za hematologiju i onkologiju. Evo sada imamo 7-8 generacija djece koja su kompletno bolničko liječenje, zatim dalje bolničko praćenje, kontrole i naravno ovo cjeloživotno praćenje koje naše žene, koje naša djeca i njihove porodice moraju proći, odvija se ovdje u Tuzli na našem kliničkom centru. Izbilja onako, to je najhumanija i najplemenitija priča koju smo mi uradili, a naravno da ih je bilo još mnogo. Vrlo često ste sad u vašem govoru pominjali tu 2017. godinu. Čini se da je to bila prekretnica. Pa jeste, bila je prekretnica, jedna jako velika za nas. Bila je prekretnica onako koja ima nažalost evo dvije strane svoje priče. Jedna je ta da smo uspjeli, evo nakon dugo godina, nakon faktički 10 godina, jeli, dobiti saglasnost i da smo uspjeli, zahvaljujući gradu Tuzli, društveno odgovornim kompanijama, brojnim humanitarnim organizacijama, pojedincima i dobrim ljudima, napraviti to odjeljenje za hematologiju i onkologiju. Međutim, onako kako se obično desi, jeli, u Bosni i Hercegovini, uz svaku lijepu priču, nažalost, evo, desi se i te neke ružne i nepoželjne situacije, što se između ostalog evo i nama desilo prilikom otvaranja i kasnije funkcionisanja tog cjelokupnog odjeljenja za hematologiju i onkologiju, kada smo prosto, tako reći, isključeni kao jedno udruženje koje je sve to napravilo, koje je sve to, jeli, obezbijedilo, omogućilo. Evo, i dan danas, nažalost, i evo, to je aktuelno i ovaj mjesec posebno, jeli, borimo se s tim da, nažalost, evo, aktivno se radi na isključenju našeg udruženja iz projekta pružanja psihosocijalne pomoći i podrške djeci oboljelo od raka koja se nalazi na bolničkom liječenju. Dakle, isto i to djeci kojih smo mi napravili odjeljenje. Mi smo evo poduzeli određene korake i prve pravne radnje na tom putu i nadamo se evo da ćemo riješiti do kraja ovog mjeseca vrlo brzo te, tako reći, tehničke probleme koje postoje, ako postoje zapravo, oni i ne postoje, nego su onako nameću iz nekih centara, tako reći, moći, ali evo i ovom prilikom iskoristiti ćemo jeli ovu prigodu da zamolimo sve one jeli koji evo staje nam na putu da budemo aktivan sudionik programa psihosocijalne pomoći i podrške, da to prestanu raditi i evo da svi zajedno budemo usmjereni ka tome da što više dobra donesemo djeci oboljeloj od raka koja se liječe gore na odjeljenju, naravno njihovim porodicama. Ono što je zanimljivo, na nivou države ne postoji statistika, imaju neke nezvanične informacije, pa evo, prema podacima od dječjih hemato-onkoloških odjela u Sarajevu i Tuzli, broj novo oboljele djece iz godine u godinu varira. On se uvijek kreće između 55 i 60 novo otkrivenih malignih oboljenja kod djece na nivou federacije, a na nivou Bosne i Hercegovine to je negdje oko 100 njih. Borite se? Pa da, borimo se. Evo, borimo se s tim. Nažalost, evo, mi kao udruženje, naš cjelokupan sistem, zdravstveni sistem socijalne zaštite, borimo se evo prvenstveno jeli, sa time da radimo na liječenju malignih oboljenja, da radimo nakon toga na liječenju posljedica koje su, da se razumije, izuzetno velike, teške i kompleksne. Ukoliko se evo uzme u obzir koliko je teško i kompleksno liječenje malignih oboljenja kod djece i mladih, sam proces bolničkog liječenja traje u prosjeku od 6 mjeseci do godinu dana, nakon toga slijedi isto toliko, pa možda čak i duže, ta kućna izolacija i primjena terapije određenih zaštitnih u kućnim uslovima, kada se djeca također nalaze u strogoj izolaciji. Evo, djeca koja idu u školu, oni nažalost su, jeli, izostaju sa iz svojih školskih obaveza baš zbog toga što je njihov imunni sistem jako slab i oni nisu u mogućnosti, jeli, imati te socijalne kontakte još uvijek sa drugom djecom. Nakon toga, nakon tog cjelokupnog dugotrajnog perioda izolacije, djeca se počinju postepeno vraćati u društvenu sredinu. Mi smo naravno tu da im pomognemo evo kroz sve te procese koje oni prolaze, posebno evo kada se oni počinju vraćati u ove društvene tokove i to je jako važno, dakle biti pomoć i podrška zapravo u svakom segmentu njihove borbe.
Što se tiče Zlatnog septembra, People je imao određene aktivnosti. Evo, čitam na A4 format papiru. Gospodin, odnosno naš čuveni fudbaler Elvir Rahimić je pomogao u svemu tome, ali što kraće, molim vas, pri kraju smo razgovora. Naravno, evo, mi zahvaljujemo gospodinu Rahimiću koji je zbilja onako već dugi niz godina pomaže naše projekte i aktivnosti. Ove godine smo imali priliku poznati ga, zahvaliti lično, ne samo da pomaže nas, pomaže veliki broj organizacija i građana. Evo, mi Zlatni septembar završavamo sa posjetom hematonkološkom odjeljenju i organizujemo rehabilitacioni kamp za djecu oboljelu izliječenu od raka. Tako da zbilja ovaj Zlatni septembar možemo reći da je bio izuzetno radan, izuzetno uspješan i ono što je najvažnije da je donio mnogo radosti djeci, mladima oboljelim izliječenim od raka sa područja našeg kantona o kojima skrbi naše udruženje. Dakle, i time zaključujemo Zlatni septembar i ja vam naravno želim da nastavite svoju borbu na način kako ste to i do sada radili. Hvala vam mnogo. Dakle, cijenjeni gledatelji, naša gošća je bila Amra Saračević, predsjednica Udruženja porodica i prijatelja djece oboljele od leukemije i drugih malignih oboljenja People.